Kuleri. Kulturna raznolikost, baština, manifestacije, izložbe, promocije. Podupiremo sve oblike umjetnosti u našim kulerima. Kulturni mozaik na Laganigli FM-u. Kuleri. U današnjoj emisiji, naravno putem telefona, gostujemo u Pakračkoj knjižnici. Evo, naša domaćica je ravnateljica Gradske knjižnice Pakrac, Monika Lucić-Fider. Monika, dobar dan i hvala što ste gošća naših današnjih kulera. Hvala vam najljepša na pozivu i evo, pozdrav svim slušateljima. Zadnji put kad smo se čule, onda smo najavljivale pričaonicu četvrtkom. To je bila jedna od aktivnosti koju ste onako obavljali u doba dok je knjižnica morala zatvoriti svoja vrata zbog COVID situacije. Međutim, koliko ja vidim, to je projekt koji se održao na životu. Evo i sad kad je knjižnica dobila zeleno svjetlo za svoj normalni rad. Pa tako je, u stvari evo, knjižnica je, kako bi to uvjetno rečeno, dobila je zeleno svjetlo za rad, iako evo i taj naš rad se ne odvija onako kako smo mi naučili i kako smo naučili u stvari svoje korisnike. Znači evo, moguće je samo vratiti i posuditi knjige, nažalost nema zadržavanja u samom prostoru knjižnice za korisnike, gledamo da što više komuniciramo online, da korisnici, znači, pripreme popise željenih knjiga, pretražuju naš katalog, a samim time nema, znači, nikakvih događanja ni aktivnosti u samom prostoru knjižnice. Posebno evo kad je riječ upravo i o našim najmlađim korisnicima, nema pričaonica, nema radionica, pa smo evo samim time nekako odlučili s tom pričom četvrtkom koja ide evo i na našoj Facebook stranici i YouTube kanalu, odlučili smo nastaviti evo i nakon što smo dobili zeleno svjetlo za obavljanje ove redovne osnovne djelatnosti. Ono što je jako dobro, što su to priče koje su na vašem YouTube kanalu, tako da ono što se kaže ostaju za sva vremena. Pa da, evo, to će u stvari ostati neki trajni evo, dokument i podsjetnik možda na neki način na ova neobična izazovna vremena u kojima smo se svi zajedno, pa evo i mi u knjižnicama, morali nekako prilagoditi i pronaći neke nove načine komunikacije s našim korisnicima, pogotovo evo u vrijeme kad su vrata knjižnice nažalost bila zatvorena. Ono što je naš cilj i kroz snimanje i čitanje tih priča, naravno je poticanje čitanja kvalitetnih slikovnica, znači stvarno evo pažljivo biramo koje će se slikovnice, koje će se priče čitati, a onda evo nakon toga, nakon što se priča posluša, nadamo se evo da će neki roditelji nakon toga upravo posegnuti i doći u knjižnicu i tu istu slikovnicu i posuditi i sami pročitati još jednom svojem djetetu prije spavanja. Mi smo u stvari te priče četvrtkom odlučili na neki način još malo nadograditi, tako da evo nakon svake priče dajemo i jedan kratki video u kojemu naše knjižničarke evo pronalaze neke nove jednostavne kreativne zadatke koji su u stvari tematski vezani za one priče koje se čitaju. Evo, htjela bih samo napomenuti da u svemu tome imamo i veliku pomoć i podršku nakladnika i izdavača kojima se javljamo, znači prije čitanja svake od slikovnica, i koji nam evo daju zeleno svjetlo da smijemo evo reproducirati i čitati i objaviti te svoje video online priče. Dakle, pratiti Facebook stranicu Gradske knjižnice Pakrac i četvrtkom slušati onako uživo priče četvrtkom, sudjelovati u ovim radionicama, a onda sve one priče koje su već bile prije mogu se preslušati putem vašeg YouTube kanala. Kuleri. Kulturna raznolikost, baština, manifestacije, izložbe, promocije. Podupiremo sve oblike umjetnosti u našim kulerima. Kulturni mozaik na Laganigli FM-u. Monika Lucić-Fider je draga gošća naše današnje emisije, naravno ravnateljica Gradske knjižnice Pakrac. Evo Monika, dakle, nova pravila su na snazi što se tiče podizanja i vraćanja knjiga. Evo, rekli ste, nema zadržavanja u knjižnici, to onako ljubiteljima knjiga najteže, mislim, pada, jer svi nekako volimo šetati i onako sami birati svoje knjige. Pa možda evo da iskoristimo ove minute i još malo ovako istaknemo koja su to pravila ponašanja. Znam da knjige moraju biti u jedno vrijeme i u karanteni, dakle ima tu dosta promjena od onog uobičajenog načina poslovanja. Da, evo, sve te promjene i svi ti uvjeti su evo nešto novo i za sve nas koji radimo u knjižnicama, ali
opet nekako smatram da je bolje raditi na taj način, evo, nego nikako, pa smo se evo i svi skupa prilagodili. Znači, naši korisnici su pokazali tu stvarno strpljivost i spremnost na prilagodbu i na taj neki drugačiji način dolaska i drugačiji način uopće rada knjižnice, počevši od radnog vremena. Preko toga, znači da se evo u prostoru knjižnice mogu jednom najviše zadržati i pristupiti dva korisnika, a ono što evo da svima u stvari najveći minus i problem je to što ne mogu evo sami birati željene knjige, znači nema tog šetanja između polica, nema odlaska na dječji odjel, nema igranja na dječjem odjelu, evo to je, vjerujem, su stvari koje ljudima nekako najviše nedostaju. Ono također na što su se korisnici morali naviknuti i evo na što se još uvijek navikavaju su evo knjižničarke s maskama i rukavicama i knjige koje evo nakon vraćanja u knjižnicu moraju odležati 72 sata u karanteni, u prostoru evo u koji se znači posebno izdvajaju, nakon čega se vraćaju u posudbu. Evo kažem, kao što sam rekla i na početku, gledamo da što više informiramo svoje korisnike, da ih uputimo na korištenje našeg kataloga koji je uistinu jednostavan, dostupan za pregledavanje, informativan je, pa mislim evo da se na relativno jednostavan način uistinu mogu snaći, napraviti željene popise, provjeriti ono što imamo, što je dostupno. Mi smo im uvijek na usluzi, govoriti na poruku bilo koje doba dana, evo dati savjet, uputiti ih, tako da sve nekako, evo, ide, sve se stiže i trudimo se stvarno na dobrobit svih nekako raditi. A knjižnica se i dalje popunjava s novom knjižnom građom. Evo, ja pratim vašu Facebook stranicu, onda kad vidim da ste objavili hrpu novih naslova, ono, kako čovjek vam ne bi dao jedan veliki lajk? Da, tako, evo, zahvaljujući stvarno namjenskim sredstvima i grada Pakraca kao našeg osnivača i Ministarstva kulture, ta naša redovna djelatnost stvarno se odvija uredno, evo pratimo kontinuirano novitete na izdavačkom tržištu, tako da mislim da stvarno svi čitatelji i članovi Gradske knjižnice Pakrac se nemaju što brinuti. Kuleri, kulturna raznolikost, baština, manifestacije, izložbe, promocije, podupiremo sve oblike umjetnosti u našim kulerima. Kulturni mozaik na Laganini FM. Kuleri. Putem telefona i dalje pričamo s Monikom Lucić-Fider, ona je ravnateljica Gradske knjižnice Pakrac. Monika, hoćemo u emisiji spomenuti možda još nekakve planove. Evo, ova pričonica četvrtkom je fantastičan projekt koji naravno ide svakoga četvrtka. Jel imate još nešto onako što planirate unatoč ovome svemu pokrenuti ili možda realizirati u ovom razdoblju? Ono što nam predstavlja najveći problem je, znači, bilo kakvo planiranje nekih aktivnosti u samom prostoru knjižnice, planiranje znači bilo kakvih događanja i susreta sa korisnicima i članovima knjižnice. Zato evo nekako smo stvarno svi više okrenuti evo toj virtuali, toj nekoj komunikaciji s korisnicima putem društvenih mreža, pa evo tu planiramo nekakve možda nagradne igre uskoro, evo da na taj način možda malo ljude i razveselimo. Mi smo nažalost evo i prije par dana morali objaviti informaciju da je naš tradicionalni evo već multipak koji je trebao krenuti znači 25. svibnja, za sad odgođen, vidjet ćemo što će i na koji način, hoće li se uopće tijekom godine održati, znači pratimo sve preporuke i upute, znači sukladno tome i drugim nekim uvjetima mi ćemo vidjeti kako i što ćemo s multipakom, ali evo kako i kažem, svima nam je puno upitnika iznad glave upravo evo po pitanju organiziranja tih događanja, aktivnosti i to nam u stvari nekako sad predstavlja najveću nepoznanicu i najveći problem i teško je tu u stvari nešto evo i konkretnije odgovoriti na to tvoje pitanje, Danijela. Da, nažalost, manifestacije su brojne, brojne odgođene. Ja sam nedavno onako malo i našu radijsku arhivu prekopala, pa kad sam vidjela što smo sve najavljivali ovo doba, doslovno čovjeka onako i srce zaboli. Međutim, evo, snalazimo se kako znamo i umijemo. Jednu manifestaciju ste i vi održali, ono što se kaže online, koja je vrlo bitna za naše knjižnice, a to je bila, evo, nedavno održana Noć knjige. Evo, Noć knjige u nekom online virtualnom okruženju
sasvim drugačija od svih noći knjige koje smo u prostoru knjižnice održavali do sad. A evo, ne znam što bih rekla, je li uspješna ili ne, evo mi smo to pokušali, napravili, komunicirali sa svojim korisnicima, održali evo te neke online i virtualne aktivnosti. Ali evo moje mišljenje je da to, nažalost, da ništa ne može nadomjestiti u istinu ovaj stisak ruke, pozdrav i evo druženje sa članovima, s korisnicima, aktivnosti i one osmijehe djece koja dođu na pričaonice, te susrete koji evo stvarno po meni ni jedno online i virtualno okruženje to ne može zamijeniti. Tako da se evo nadam da ćemo se uskoro izvući iz cijele ove situacije i evo početi nekako normalnije funkcionirati. Možda ćemo evo kad dođe ta normala, kako ju volimo zvati, malo više cijeniti to sve, taj ljudski kontakt. Imali smo i čitateljske klubove, jako puno tih manifestacija, druženja. Jednostavno sve smo to nekako shvaćali zdravo za gotovo, a ovo nas je ipak malo ovako probudilo, osvijestilo, tako da veselimo se povratku u taj naš normalni život. Pa evo, ja bih se složila s tim. Evo. Monika, hvala puno i evo jedan veliki pozdrav iz Požege do nekog drugog druženja, do neke druge emisije. Evo, lijepi pozdrav iz Pakraca. Naša emisija je naravno i za danas gotova, na brzinu je proletjela, uvijek to tako bude kad imate divne i ugodne sugovornike, a naša sugovornica je bila ravnateljica Gradske knjižnice Pakrac, Monika Lucić-Fider. Našu današnju emisiju možete preslušati putem našeg YouTube kanala Laganini FM Požega, emisiju redila i vodila moja malenkost Danijela Oroz. Kuleri, kulturni mozaik na Laganini FM. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.